Ovo je jedna od najrasprostranjenijih samoniklih ljekovitih biljaka, a šta ona sadrži? Kod kojih bolesti se koristi i kako se pripremaju pripravci, pogledajte u nastavku videa. Lijep pozdrav iz Vjerujem da većina vas zna da postoji ženska bokvica koja ima široke listove i prilično duge cvjetove, a da ima i muška bokvica koja ima uske i špicaste listove i puno manje cvjetove. Današnja tema, danas ću govoriti o muškoj bokvici, muškom trpucu, ili plantago lanceolata. Ova biljka raste skoro svuda. Dovoljno je samo da je mjesto svijetlo, sunčano, ne mora biti previše sunčano i da zemlja nije baš previše siromašna hranjivim materijama. Zato je možete vidjeti recimo u parkovima, u cvjetnim gredicama, na livadama, pored puteva, kao što je recimo ovdje kod mene. Ovo je put kroz povrtnjak, i na oba dvije strane cijelom dužinom ovog puta raste trputac. I ženski i muški. Trputac se može brati skoro cijelu godinu. Bere se od negdje od marta do novembra. Može i kasnije ako nije suviše hladno i ako nije pao snijeg. Muški trputac su koristili još stari grci, stari rimljani. Interesantno je pomenuti da indijanci nisu koristili muški trputac ciljano za neku bolest, nego su koristili trputac tako što su ga konzumirali i on je trebao jednostavno da odbrbeni imunni sistem aktivira. Da mu da signal, opasnost je, aktiviraj se i onda su na taj način kod mnogih tegoba jednostavno uzimali taj trputac, ali cilj je bio da se aktivira odbranbeni imunni sistem. Šta sadrži muški trputac? Prije svega, vitamine A, C i K, zatim željezo, kali, kalci, gorke tvari, eterično ulje, saponine i još puno drugih sastojaka, ali ovo su najvažniji. Šta se koristi od muškog trpuca? Koriste se listovi, i tu se beru oni listovi iz sredine, znači mladi listovi. Zatim se koristi cvijet koji se može dinsati na maslinovom ulju i koristi se sjeme. I list, i sjeme, i cvijet se koriste dok su mladi. Naravno, sjeme se može sušti i onda u, recimo, u jesen, kad je sjeme suho, pokupiti i koristiti slično indijskom trpucu. Ovi listovi se, kao što sam rekla, koriste kad su mladi, to je peruse kad su mladi i s obzirom da sadrže gorke tvari. Znamo da gorke tvari čiste organizam, jačaju jetru i bubrege. Ovi listovi se mogu dodavati u salatu. Naravno, ko ne voli puno gorko, može par listića dodati onoj salati koju jedemo, koju uzgajamo. A oni kojima ne smeta ova gorčina mogu uzeti ovako u prolazu, sažvakati ovaj jedan list i na taj način će prvo unošenjem gorkih tvari učiniti nešto dobro za organizam, za jetru, za odbrembeni imunni sistem, zatim za sluznicu i za dišne organe. Kad koristimo muški trputac? Muški trputac djeluje protivbakterijski i protivupalno. Ja sam ove godine bila toliko izujedana od različitih insekata da sam jedan dan mislila da ima neku dječiju bolest. Nešto ospice ili nešto slično što nisam prebolovala kao dijete. I šta se radi u tom slučaju? Muški trputac je kao prva pomoć. Recimo uzmete par listića ovog trpuca Možete ga jednostavno svezati ovako u čvor. U čvor i onda trljati dok ne dobijete sok. Kad dobijete taj sok, onda stavite na taj ubod insekta. Bez obzira je li se radi o komarcu, o pčeli, krpelju, bilo koji insekt da vas ujede, sok muškog trpuca smiruje ranu ili recimo u bašti režete ruže ubode vas trn ili se porežete, muški trputac priječava da dođe do upale. Sok od muškog trpuca možete dobiti tako što uzmete par listova, žvaćete i onda uzmete to. Tu je pomješan sok od muškog trpuca i vaša pljuvačka i jednostavno stavite, zamotate i onda u slučaju da ste se porezali, rana će prije zarasti, neće biti upala i neće vas svrbiti ubod. Muški trputac je dobar, recimo, ako imate problema s sluzokožom. Bilo to sluznica, recimo, sluzokoža usta ili probavnog trakta. Ako imate, recimo, probleme sa sluznicom usta, onda se može s čajem od muškog trpuca, možete ispirati usta ili, recimo, grgljati u slučaju da imate anginu ili upalu grla. Ako je povrijeđena ili imate problema sa sluznicom probavnih organa, recimo sluznicom crijeva, onda je dobro piti čaj. Zašto je još dobar muški trputac? Muški trputac je dobar za dišne organe. Ako kašljete, ako imate napade kašlja ili recimo ako vam reši u plućima, onda je dobro koristiti trputac. Kako možemo koristiti muški trputac? Najjednostavniji je način. Uzmete bokal vode, stavite par listova trpuca, dodate po volji dane, džumbira, limuna, bilo šta on, od onog što volite, bilo koju ljekovitu biljku ili osvježavajuću biljku i to odstoji nekih pola sata do sat vremena i onda to jednostavno polako pijete. Drugi način je da napravite čaj. Isto tako uzmete dva, tri lista, stavite u šolju, zalijete kipućom vodom i to treba stajati neke dvije, tri minute i onda pijete. Obično se piju dvije šolje dnevno, to je dovoljno. Recimo, ujede vas komarac u noći ili se recimo zima i vi se prehladite, kašljete, u plući vam deši ili vam se recimo sluznica usta upala a vi nemate trpuca. Šta onda treba uraditi? Eh, onda se mogu napraviti pripravci koje onda možete koristiti i zimi u vrijeme kad nema trpuca. Tako možete napraviti tinkturu od muškog trpuca. Tinktura se pravi tako što se uzme par listova. Svi ovi listovi koji se naravno operu morate dobro posušiti jer za te sve pripravke listovi ne smiju imati na sebi vode. Znači, tinktura se radi tako što se uzme lišća koliko želite, izreže se da neki jedan cm, nije to toliko bitno, stavi u stakleni galon, u taj galon naspete toliko alkohola da prokrije svo lišće i zalije 38 do 40 alkoholom. Tu možete koristiti vodku ili bilo koji neobojeni alkohol. Taj galon onda poklopite i stavite negdje na svijetlo mjesto, ne, mora, ne na sunce, nego bilo gdje nije bitno, znači ne mora biti u tamnom. I onako svaki dan se malo promučkate i nakon 5-6 pet, pet, sedmica to procijedite i onda stavite u tamne flašice. Dotad je bilo sve jedno, može biti na svjetlom, ali kad se to procijedi onda se stavi u tamne flašice i negdje na tamnom mjestu. Slično ovo možete napraviti i sa maslinovim uljem, s tim da je rok trajanja puno kraći nego kad to pravite s alkoholom. I na kraju možete napraviti i kremu. Kako se pravi krema? Krema se pravi tako što izrežete listove, stavite u stakleni galon, naspete maslinovo ulje s tim da maslinovo ulje pokrije svo lišće i to ostavite isto 3, 4, 5 sedmica. Nakon toga to procijedite i onda se uzme vosak u apotekama imaju kupite oni komadići voska upravo za kreme. Taj vosak se zagrijava na vodenoj pari. I onda taj vosak miješamo dok se vosak ne rastopi. I onda polako u taj vosak se dodaje ovo maslinovo ulje u kojem je bio trputac. To se onda malo ohladi i saspe u posudice. Imaju one posudice za kreme. I onda to poslije možete koristiti za ujede ili za posjekotine. Ova biljka se može i sušiti. Znači najbolje je uzeti ili papir ili tepsiju, krpu, stolnjak, bilo šta i poredati jedan do drugog list da se ne dodiruju i tako negdje u hladu sušiti. Jedino ono što nije dobro, da se suši kao što se suše većina drugih ljekovitih biljaka, a to je jednostavno da se ovako zavežu i stave negdje da vise. U tom slučaju lišće potamni. I dok lišće potamni znači da je iskublo one ljekovite vrijednosti. Ko ne smije koristiti proizvode od trpuca? S obzirom da muški trputac sadrži saponine, proizvode kao čaj ili kao tinktura ne smiju uzimati trudnice, dojilje i mala djeca. I na kraju samo jedna legenda, ovaj put samo jedna, a ima ih jako puno. A legenda kaže da je u nekom selu bio jedan bogati mladić koji je bio osim što je bio bogat, bio jako lijep i došlo je vrijeme da se momak šeni i sve su djevojke htjele da se udaju za njega. I naravno izbor je bio ogroman. I onda je on se dosjetio i rekao, koja djevojka nešto sašije da se taj šab ne vidi, ona će biti moja žena. I kao što to bude u pričama, djevojka je išla onako tužna i srela dobru vilu. I onda joj se povjerila, ispričala joj je šta mladić očekuje i šta zahtijeva od djevojaka, a ona bi se tako rado udala za njega. I onda joj je bila dala čarobni konac i čarobnu iglu. I onda je djevojka uzela par listova trave, sašila ih i tako je nastao muški trputac. Ako vam se video sviđa, ako smatrate da je poučan, ako smatrate da može nekom pomoći, slobodno ga podijelite, a mi se vidimo uskoro opet. I to je bilo sve za ovaj put. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.